7 godina koji je tako vješto baratao mikrofonom na teniskom terenu, ljudi ovacije. I pomislili smo kako u razgovoru idemo upoznati te roditelje da pitamo da li su zapravo svjesni da bi tako nadareno dijete trebalo steći i glazbenu naobrazbu. Došli smo do roditelja, upoznali se i naravno i otac i majka su bili svjesni toga, rekli su da razmišljaju o tome i dogovorili smo se da će se doći prijaviti, dati prijavu za naš prijemni ispit. Međutim, on je bio još jako živahan, maleni, i roditelji su ipak odlučili malo pričekati, tako da je u našu godinu došao 2 godine kasnije. Za 9 godina, evo sada je 3. razred i naravno